U Beogradu je od 5. do 7. travnja održan veliki međunarodni miting, velika nagrada balkanskih gradova, 11. april Grand Prix 2019. O veličini natjecanja govori činjenica da su se na istom rušili nacionalni rekordi Srbije te isplivale norme za svjetsko prvenstvo, europsko prvenstvo te olimpijske igre u Tokiju. Natjecalo se čak 40 klubova iz Srbije, Italije, Mađarske, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Hrvatske sa ukupno 372 plivača i plivačica. Vinkovački plivački klub bio je jedini predstavnik Hrvatske, a trener Josip Gajčević je na prvenstvo odveo 6 natjecatelja koji su osvojili ukupno 4 medalje i uhvatili 4 norme za prvenstvo Hrvatske u 50-metarskim bazenima. Najuspješniji je bio Ivor Rakijašić koji je osvojio srebro na 100 metara i 200 metara leđno, te broncu na 50 metara leđno. Na 200 metara leđno je isplivao A normu. Luka Gugić osvojio je broncu na 100 metara leđno. Nika Brdar isplivala je dvije A norme na 50 metara prsno i 50 metara leđno, te B normu na 50 metara slobodno.